Dobar dan, danas razgovaramo o jesenskom cvijeću. Kako nam polako odlazi ljeto i odlazi ljetno cvijeće zbog iscrpljenosti od velikih vrućina i sunca, potrebno je ljetno cvijeće zamijeniti jesenskim. Prilikom zamjene ljetnog cvijeća za jesensko, potrebno je pojedino ljetno cvijeće odbaciti koje je sezonsko, pa drugu sezonu neće cvjetati, a ono koje je trajno možete porezati i pohraniti na vašim balkonima. Prilikom odabira na teglica možete saditi jesensko iste teglice, ali pri tome zamijenite zemlju. Jer morate paziti koja vrsta cvijeta voli kiselu, a koja vrsta voli običnu zemlju. Prilikom sadnje također je dobro protresti malo žilice biljke. Kiselu zemlju možete kupiti u trgovinama, a također je možete naći u prirodi, pogotovo u Dalmaciji, oko borova. Znači, borovi spuštaju kiselost i ta zemlja ima kisela svojstva. Također u tu zemlju možete i miješati malo borovih iglica. Možemo istaknuti da je jesensko cvijeće su uglavnom trajnice, osim mačuhica, odnosno viola. Naprimjer, ako želite obogatiti svoje balkone s jesenskim cvijećem, postoje razne vrste jesenskog cvijeća. Dakle, ne samo cvijeće koje ima za sebe dekoraciju kao cvijet, nego postoje razne ukrasne trave koje imaju različite boje listova pa su po tome same dekoracije, ili ukrasne biljke, odnosno grmovi, koje imaju prekrasne ukrasne bobice. Jesenske biljke koje imaju bobice, to su solanumi, one imaju narančaste bobice i skimije. Skimije postoju muške i ženske. Skimije su specifične i po tome što imaju prekrasan miris i bijele cvjetove. Samo ženske skimije daju prekrasne crvene bobice, a da bi do toga došlo, potrebno je da su muška i ženska skimija u paru. Prekrasni jesenski cvjetovi su ciklame, azalee, rododendroni zbog bogatstva svojeg cvijeta. Cvjetovi mogu biti raznobojni, od bijelih do rozih i crvenih, znači raznih. I samim time čine bogatstvo boja. Većina jesenskog bilja je otporna na zimu. Jedino možemo izdvojiti ciklamu koja baš i nije, pa je potrebno za vrijeme jakih hladnoća unositi u kuću. Da bi jesensko cvijeće i bilje ostalo lijepo i dekorativno, potrebno se brinuti o njemu, potrebno ga je zalijevati i prihranjivati odgovarajućim gnojivima.